Ako te već neko vrijeme bole leđa, rame ili kuk, vjerojatno ti je već netko rekao da trebaš napraviti snimku da vidiš što nije u redu s tobom. Ali, evo ti jedne istine. Snimka ne pokazuje tvoju bol. Ona ti samo pokazuje strukturu. U svom radu svakodnevno viđam ljude koji na snimci imaju herniju diska, sužene kanale, degenerativne promjene, međutim njih ništa ne boli. Isto tako radim s ljudima koji imaju jaku bol, međutim na snimci se ništa ne vidi. Dakle, MRI ili RTG mogu biti pomoć u dijagnostici, ali oni ne govore cijelu priču. Bol je kombinacija mnogo faktora. Načina na koji se krećeš, koliko spavaš, stresa, emocionalnog stanja, pa čak i samog uvjerenja o boli. Snimka ti ne može pokazati koliko spavaš, kako dišeš, niti koliko si napet. Zato je puno važnije vidjeti način na koji se krećeš, a ne samo što piše u nalazu. U Efikoru, prije nego što bilo što radimo, testiramo funkciju, to jest kako tvoji mišići, zglobovi i živčani sustav rade zajedno. Jednom kad znamo kako se krećeš, onda znamo gdje i kako trebamo djelovati. Dakle, snimka može biti dio slagalice, ali ona nije cijela slika. Ako ti je cilj riješiti bol, a ne samo znati što piše u nalazu, treba ti pokret, analiza i plan. Zato nemoj samo liječiti nalaz, liječi sebe kao osobu. Tvoje tijelo zna više nego što piše na papiru. Ako ti je teško shvatiti odakle dolazi tvoja bol i trebaju ti smjernice, javi mi se za pregled. Zajedno ćemo pronaći uzrok. Ne samo na slici, nego u stvarnom životu. Link za naručivanje nalazi se u opisu profila. Ako te već neko vrijeme bole leđa, rame ili kuk, vjerojatno ti je već netko rekao da trebaš napraviti snimku da vidiš što nije u redu s tobom. Ali, evo ti jedne istine. Snimka ne pokazuje tvoju bol. Ona ti samo pokazuje strukturu. U svom radu svakodnevno viđam ljude koji na snimci imaju herniju diska, sužene kanale, degenerativne promjene, međutim njih ništa ne boli. Isto tako radim s ljudima koji imaju jaku bol, međutim na snimci se ništa ne vidi. Dakle, MRI ili RTG mogu biti pomoć u dijagnostici, ali oni ne govore cijelu priču. Bol je kombinacija mnogo faktora. Načina na koji se krećeš, koliko spavaš, stresa, emocionalnog stanja, pa čak i samog uvjerenja o boli. Snimka ti ne može pokazati koliko spavaš, kako dišeš, niti koliko si napet. Zato je puno važnije vidjeti način na koji se krećeš, a ne samo što piše u nalazu. U Efikoru, prije nego što bilo što radimo, testiramo funkciju, to jest kako tvoji mišići, zglobovi i živčani sustav rade zajedno. Jednom kad znamo kako se krećeš, onda znamo gdje i kako trebamo djelovati. Dakle, snimka može biti dio slagalice, ali ona nije cijela slika. Ako ti je cilj riješiti bol, a ne samo znati što piše u nalazu, treba ti pokret,